nakon svih momčadskih sportova i nakon svih sportova koji zapravo iziskuju puno vremena, pogotovo za nekoga u 30-ima koji ima posao, trčanje se činilo kao neki odličan vid sporta s kojim bi mogla zapravo sama ga trenirati povremeno, kad želim, kad hoću i gdje hoću. Trudim se zapravo trčati 3 puta tjedno i to je... Do sad sam istrčala jedno 5-6 polumaratona i 10-tak utrka od 10-5 km pa nadalje. I svaki put sam zapravo osvojila medalju, to je odlično kod trčanja, jer kad trčiš polumaratone, maratone, nije važno koje je vrijeme, nije važno kojom brzinom trčiš, svi koji prođu kroz cilj dobiju medalju. Bilo bi odlično zapravo kad bi djeca i mladi više boravili vani, kada bi bili aktivniji, kada bi se od malih nogu bavili nekim sportom, ne nužno profesionalno, nego ovako kao ja, možda rekreativno i vjerojatno nekako bolji izbor hrane. Pozivam sve građane, sve ljude koji vole aktivnost da se pridruže Europskom tjednu sporta. Dođite na otvaranje 10. rujna na Trg Franje Tuđmana ili nam se pridružite na zatvaranju Europskog tjedna sporta 17. rujna na plaži Banj u Dubrovniku. Obavezno budite aktivni i bavite se sportom.